Dragi naši najdraži slušatelji i gledatelji Dubrovačke televizije, vrijeme je da u studiju ugostimo i toplo pozdravimo našu jutrošnju gošću, a ona je uistinu posebna po svemu. Prvi put uz nas, no ne prvi put uz vas, i vjerujem da ćete mnogi prepoznati je kada kažem o kome se radi. Gospođa Farida Beba Pažin, potpredsjednica Udruge skrbnika, bolesnika i prijatelja Alzheimerove bolesti i ostalih demencija, no ujedno i dobitnica ovogodišnje nagrade za volontera godine koju je dodijeljeno na posljednjoj 24. sjednici gradskog vijeća. Gospođo Beba, čim mislim da vas tako najviše zovu, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, ja vam se zahvaljujem na interesu i na pozivu. Pozdravljam svih, nama je medija puno pomogla, mi smo jako zahvalni. I pozdravljam vas, vaše slušatelje, usput i čestitam svim katama njihov imendan. Ma bravo. I još ću vam reći i gledatelji, jer nas usput sada i gledaju u kantunu na Stradunu. Gledaju i gledatelji i slušatelji. Da, mi smo onako malo moderni. Može, to je počelo nedavno, meni se to sviđa. Drago mi je. Prvo, gospođo Beba, kako se osjećate? Dakle, nagrada za volontera, mada meni se nekako čini poznavajući vas, iako jako kratko i ne ovako osobno, ali iz rada vašeg i djelovanja, čini mi se kao da vama nagrada ništa ne znači, već jedan kontinuitet rada i ono što pružate, da vam je to već dovoljna nagrada. Pa pogodili ste. Jedan dio ste pogodili. Ne da mi ništa ne znači. Naravno, lijepo je priznanje. Što su nas se sjetili, što je to bilo jednoglasno i bilo je na vijeću i tako dalje. Ali osjećam se malo i neugodno zato što ima puno drugih udruga koje puno duže rade i muče se na isti način kao i mi, i zato ću ja tu nagradu kad je primim svakako svima njima pokloniti. Ja nisam ni sumnjala da će drugčije biti, jer vi sigurno ne razmišljate kao jedinka, već kao jedno društvo, kao nešto što djeluje kolektivno, koje prenosi na druge. Nagrada će biti dodijeljena, pretpostavljam, sada upravo približava nam se taj Međunarodni dan volontera 5. prosinca. Još nam nije određeno točno mjesto gdje će biti, ali ili Lazareti, kao što je to bilo prošle godine, i bilo je stvarno krasno i baš prepuno emocija. Mene je osobno oduševilo to prošle godine. Ili neki drugi prostor u našem lijepome gradu, ali prostor je najmanje važan kad se o ovome radi. Danas ćemo možda malo više popričati, odnosno predstaviti vas, potpredsjednica udruge koja brine za jednu, nazovimo to tako, mnogi smatraju tu Alzheimerovu bolest kao bolest starih ljudi, međutim, ta se dobna granica strahovito pomaknula, nažalost, je li uzrok tempo, brzi način života, promišljanja, preopterećenost ljudi, ne bih znala reći jer nisam toliko upućena, ali je činjenica da se da to ne od toga ne oboljevaju stariji ljudi od 70, 80, već i oni od 50 godina. Problemi s kojima se susrećete nisu jednostavni. Konkretno, gdje radite? Radimo iz prostorija u Staroj Atlantskoj plovidbi. Tu smo zahvalni gospodaru Goranu, predsjedniku Atlantske plovidbe, jer bili smo, onako smo se seljakali malo, znate, koliko mačka s mačićima naokolo, i tako smo i gubili neke skrbnike koje je bilo ovo daleko, ovo blizu, ali na koncu smo dobili te prostorije, sad smo u njima, opremili smo im, tu nam je pomogla Zaklada Blaga djela, lijepi pozdrav gospodinu Čiću Obuljenu i gospođi Marici Perić. Sad smo tamo, međutim, to nisu prostorije koje bi trebale skrbiti. Mi nemamo kuhinju, mi nemamo ništa, imamo samo jednu prostoriju. Dakle, trebalo bi nešto što bi bio jedan cjelodnevni boravak. Tako je. Što tako bi omogućilo. Mislim, kad smo mi registrirali našu udrugu, to je bilo 2014. godine, 30. svibnja, i kad smo napravili normalno i sve dokumente pripremili, registrirali, nama su prvi ciljevi bili, snimajući situaciju u Dubrovniku, Dubrovačkoj županiji, vidjeli smo da se moramo boriti sa stigmom. I onda smo htjeli razbiti tu stigmatizaciju, ali ono polako, pametno. I što smo učinili? Uz suradnju, veliku suradnju, dobrotu liječnika iz bolnice, posebice docenta doktora Čerimagića, psihijatra doktora Grileca, kliničkog psihologa doktora Lopižića. Mislim, oni su na našem odboru, oni su nam ono, što se reče, tri stupa ovoga cijeloga pothvata.
Ušli smo u tu ideju da ćemo napraviti savjetodavni odbor koji su oni na čelu, ali da ćemo napraviti jedan telefon, koji bi jedan broj telefona izmislit iz bolnice gdje će ovi, recimo, rodbina moći nazvat, ne mora reći ni ime, ni prezime, ni ništa. Ali će se moći informirati što se događa sa nonom, sa mužem, sa ženom i dobiti prve informacije, čak i dobiti pregled ako treba. Da se ne treba čekati. I to i radi i danas. I to radi i danas, čak radi i preko moga telefona koja je, zahvaljujući televiziji, bila non stop dolje u onoj vrpci ispod. Tako da ja spavam sa mojim mobitelom da ne bi promašila nikakav poziv, jer poziva ima i dan danas. Bolest se širi. Statistika je Hrvatska preko 90 tisuća. Bila je 80, pa sad 90. Sad kakva je statistika, je li kako treba ili nije, vjerujem da nije, jer registar ne postoji. Jer vi kad dođete kod liječnika, vi ste došli u liječnika jer imate problem sa srcem, vi se vodite pod tom šifrom, a demencija došla negdje druga, treća, četvrta. Tako da je teško doći do registra. Dubrovačka županija ih ima preko 2600. Nije zanemariva brojka, ali Ne. možete li nam reći, evo, što je to Alzheimer i koji su to znakovi koji bi uputili da se nešto događa? Alzheimerova demencija je jedna od najširih, zapravo obuhvaća 2/3 svih demencija. Zato se uvijek spominje Alzheimerova, ne Tako nekakva je. druga. Ima ih jako puno na način na koji se dobile i u kojem do, do, kojoj dobi se dobije. Alzheimerova demencija vam je neurološka bolest. Nema ništa sa psihijatrijom, ništa ni s čim, nego je neurološka bolest. Tu i tamo, jedan vrlo, vrlo mali postotak imaju problema i na psihičkoj bazi, a to je zanemarivo u stvari. Zanemarivo, Otkrivena je 1901. godine od doktora Alojza Alzheimera. Od onda do danas nema lijeka, nema ničega, ima samo pravilan pristup i ništa drugo ne postoji. I mi smo u tu svrhu, usporedo sa ovim savjetodavnim odborom, išli i na edukaciju. I tu nam je u suradnji sa DUR-om pomogla gospođa Alisa Aliti, kojoj je velika hvala. Tako smo, onaj projekt, ako se sjećate, 50+. Kako da ne? Te osobe su došle i educirale se 3 mjeseca da budu njegovateljice, da znaju kako se treba ponašati, što treba činiti. A ove godine smo doveli stručnjakinju iz Zagreba, gospođu Krasanku Glamuzinu, koja ih je naučila takozvanom novom pristupu, novi je za Hrvatsko, nije za vani, koja se zove integrativna validacija. To je specijalan prilaz tim bolesnicima kako ćete ih natjerati da surađuju s vama, da komuniciraju s vama. Jer oni su unutra živi, oni imaju osjećaje koje se nikad neće izgubiti. Karakterne crte su uvijek tamo, pa kaže, pa evo sad je lijepo digao čašu i sve učinio kao i prije. To neće izgubiti. Njegove su, kako bi to izrazila, što ćete primijetiti na tom bolesniku, on mijenja svoje ponašanje. On će vam jednu to se dignuti, reći, neće se obrijati, a brio se svako božje jutro. On, posle ćete ga napijet, on će se vratiti praznih ruku, reći, nema ništa, nema ni pijace. On će poći s autom van, on će se vratiti i reći vam da nije išao s autom van, ali ne znam gdje ga ostavio. Mislim, te stvari koje nisu uobičajene u njegovom životu, a ko to više zna nego njegova supruga ili suprug za svoju suprugu, jel? Međutim, ovo upravo što vi govorite daje naznake da to zahtjeva ono što se kaže ne puno radno vrijeme, nego 24 sata, 7 dana u tjednu i tako mjesecima i Tako, godinama, tako. a to je vrlo teško i obitelji zapratiti jer raditi se mora. Ukoliko je riječ o roditeljima, mlađi ljudi ili studiraju ili opet rade, kako to sve uskladiti, kako biti uz ljude kojima je potrebna neprestana pomoć. Upravo tu njegovatelji i njegovateljice Imate dolaze na... pravo, na prvoj crti su supružnici. Ako je gospođa bolesna, njezin suprug mora brinuti o njoj, što je užasno teško. Imamo takve kod nas članove, oni su u početku plakali, dođu pa plaću. Muškarac koji plače i koji drži se za glavu, vidite da je puko, da je gotov. Znate što je, kad dobijete, ja to zovem presuda, taj nalaz i tu dijagnozu, onda idete doma i ne znate uopće s čime se imate boriti, nemate se kome obratiti, nemate koga pitati što ću sad, kako ću, gdje ću s njime. Nekome padne na pamet, idem ja njega staviti odmah u dom. Dom je imao lista čekanja koliko
dugačka, nema ništa, nema nigdje ništa, nego se sve vraća vama, vi morate to raditi. Tako da su neposredni supružnici na prvoj crti, na drugoj crti su djeca koja rade, koja imaju svoju obitelj, imaju i svoju djecu. On je došao doma malo zamijeni majku da ovo može ili malo popodne zaspati jer se po noći dizala zajedno s njime. Mislim, imamo čak studenata koji su prekinuli svoje studije da bi bili doma s ocem da se mogu zajedno za majku brinuti. Mislim, to je bio, mogu sad početi plakati, ali valjda neću. Mislim, to su situacije koje se ne vide vonka, koje ljudi proživljaju, koje mi proživljamo, a ne možemo ništa. I zato nas jedan od drugih ciljeva je dnevni boravak. Da te ljude u tim početnim fazama, ti početni faza ima jedno 4-5, kad govorimo o tima 4-5 godina, da ta čovjek još funkcionira, on još može neke stvari, napravo samo treba ga usmjeravati. Tako je. Oni šetaju po cesti, vi ćete na ilnoj glavici vidjeti čovjeka koji ide u jednoj cipeli cijelo vrijeme. Vidjet ćete jednoga na šetnici lopac koji u košulji, ljeto, zima, kiša, on je u košulji, on se ne zna obući, zaboravio, nema nikad doma, on izišao vanka. Imate žene koja sjedne u autobusu u Mokošici, dođe do pila i ne znam se vrati, prespao ispod nekog zida. Mislim, to su ljudi za koje nas stvarno srce boli. Zato na tema taj dnevni boravak. Čuli smo, mi taj dnevni boravak guramo. Da, treba, dakle, iznaći na adekvatan prostor. Borimo se sa vjetrenjačama. Čuli smo, u zadnje vrijeme pokušali naći prostorije i za jedno i za drugo, nismo uspjeli. Čuli smo da se hitna ispod bolnice, desno od bolnice kad dolazite, da će se isprazniti, možda se već ispraznio. Nama bi to bilo najidealnije jer je pristup da oba... Znači ona mala kućica, nazovimo je to tako hitna, yes, kako smo je zvali, yes, bi preselila, pretpostavljam, u opću, yes, bolnicu, yes, Dubrovnik. Ono, kako imamo za djecu dječji vrtić, trebali bi imati i ovo, tamo i blizu i osoblje. Tamo treba i dvije sestre, jedna radna... Jeste li kontaktirali koga? Jeste li pokušali doći? Nismo uspjeli. Nismo uspjeli, evo guramo i dalje. Znate, mi smo ono naučili vanka ići odmah u glavu, ali ovdje treba nešto okolo, ko koga pozna, kako, ko će te preporučiti, tako da to je malo teško i malo dugo. Evo, mi apeliramo i ovdje, koristimo i vas i vašu emisiju da stvarno se stave glavu zajedno. Mi znamo da je to veliki zalogaj kad to krene, ali pokušavamo umrežiti i županiju i grad i biskupiju i blaga djela. Svih, da oni svi zajedno stave glave dole, da vide kakav je to problem. Znaju oni za problem, mi smo bili u biskupu, mi smo bili svugdje, svi oni znaju za nas, ali nikako da nas stave, nekako da nam daju nekakav prioritet ili nešto, da bi to krenulo. Da mi možemo te ljude, prije nego što se ubiju, prije nego što ih udre auto, a bilo je i takvi, da ih možemo negdje smjestiti i da budu... Da imaju kvalitetnu, da budu tretirani s dostojanstvom, jer to su naši sugrađani, nama je to dug napraviti prema njima. Je li udruga ima, rekli ste, u doduše pitanje mi više nije ni namjesto jer ste spomenuli, udruga ima stručnjake, dakle liječnike koji su vam sigurno na raspolaganju kad god tako, vam treba pomoć. Tako. Mi smo dvije ono ko Indijanci, mi trčimo naokolo, ali onda kad zapnemo što se tiče medicinske struke i svega, oni su nam tu iza leđa. Mi se sastajemo redovito, jedan put mjesečno raspravljamo o problemima, ja sam na e-mail s njima kad me neko zove, e-mail odmah ide liječniku, neurologu, on prima odmah tamo i tako. Mi funkcioniramo, ja mislim, jako dobro unutra, ali mi to ne možemo sami. Jer došli smo do zida, ne jednoga, nego četiri zida, ostali smo onako, što sad? Još jednu stvar ste, osim dnevnog boravka, koji je onaj, čini mi se, inicijalni, onaj sami početak i ono osnovno što vam je prijeko potrebno, kako bi se i pružila kvalitetna skrb i kako bi mogli kvalitetni ljudi raditi sa ljudima kojima je pomoć potrebna, a na taj način da se pruži i kvalitetniji život obitelji koja može ipak malo živjeti. Naravno, mora se živjeti ovaj život, treba se ići dan za danom, a na taj način će biti i kvalitetniji onima kojima su potrebiti. Znate čega se bojimo? Prije nego što vam to rečem, ja ću vam reći što imamo u jednom skrbniku. Ja sam skrbnik. Ja skrbim za muža 6 godina već. On je u dobroj, ne možu reći ni psihičkoj, ni fizičkoj, ali u dobroj kondiciji, zdravstvenoj, zato što mi smo odmah promijenili način prehrane i prišli mu drugčije i tako dalje. Ja nemam s njim problema, ja ga mogu ostaviti doma recimo i poći nešto kupiti, vratiti, ali vas je strah jer ne znate što vas čeka. Znate kako se kaže vanka, kad sretnete jednog dementnog čovjeka, sreli ste samo jednog dementnog čovjeka, sve to Alzheimera, svak reagira drugčije. Zato je to jako teško. Nama treba pomoći i u kući. Mi smo oni i kuhari
i peremo i kupamo ih i šišamo i brijemo i pospremamo za njih. U nama imate 10 osoba na koncu. Mislim, tu HZZO na nama zarađuje ili štedi, bolje rečeno. Jer, samo pripazite malo, evo, za mikrofon, ništa, ja, priča rukama. Sve to u redu. Tako da nama treba veća pomoć u kući, zato apeliramo i na gradonačelnika koji je napravio dosta stvari, da ide malo dalje i da napravi jedan preustroj od ovih njegovateljica. Zamisao je bio da će one završiti tečajeve, dobiti diplome i pusti ih se u more, ko ribe u more, i nek se misle kako će naći posao, ili da ih mi skrbnici zapošljavamo. Bila nekakva ocjena da im treba platiti 4000 kuna, pa imamo ljude koji imaju 1700 mirovinu. Kako će ona dati nekome 4000 kuna? Htjeli bi napraviti preustroj, da napravimo jedan centar koji vi kao skrbnik možete nazvati ili član obitelji, možete li reći meni treba djevojka danas od do, meni treba 3 puta na tjedan. Nama treba 4 puta tjedno neko da nam dođe pomoć doma. Mi ga kad padne već, ne govorimo o dnevnom boravku, nego o ljudima u 5. ili 6. fazi, oni su gotovi, oni su već na stolici, ne mogu se dignuti, na krevetu ne mogu se dignuti. Nemate snage. To su ljudi koji ništa ne rade, kojima su atrofirali mišići, koji su teži opušteno, nego što jesu. Točno tako. A treba im pružiti dostojanstveno i tu starost i taj dio. Tako. Treba napraviti jedan centar kao što sada gradi se u Puli, u ovome, u Istri zapravo, ne znam. Postoji dnevni boravak, postoji sve tamo. Mi smo pravili okrugli stol, mi smo nazvali svih koji nešto znači. 4 stupa ove županije su van, i županija, i grad, i blaga dijela, i biskupija, da se nekako umreže, da pomognu, da idemo dalje s time. Recimo, mi smo priskočili Domu zdravlja kad se osniva ovaj mobilni tim. Napravili smo projekt za to i sve. Ali, i vidim da imate, evo, kao jedan od ciljeva multidisciplinarni i mobilni palijativni tim. Tako je, tako. To nije tim samo za ove bolesnike. To je tim za sve one bolesnike koji doma leže, koji imaju te kronične bolesti od kojih je medicina morala dignuti ruke jer im više ništa ne pomaže. I oni sjede leže na leđima skrbnika koji ko zna kako skrbe. Mi se bojimo, već imamo takve situacije, da će u jednoj kući biti ne jedan nego 2 bolesnika. Skrbnik može koliko može, ali ne može toliko dugo. Imamo, zato počinjemo naše programe ujutro sa malom tjelovježbom i sa vježbom disanja, da im skinemo stres. Oni dođu pod stresom, ujutro je najgore, treba kupati, treba brijati, treba davati jec, oblači, preslači, digni ga sa stolice, makni ga, stavi ga na krevet. To su užasni fizički napori. A mi smo u našim 70-im kasnim koji oni, nemamo snage više. Koliko bi ovaj program, ukoliko bi stvarno saživilo 50+, pomogao u stvari vama? Čini mi se da bi to bilo od velike pomoći, jer to su ipak osobe sa određenim i predznanjem i naravno sa završenim tečajem kojim bi im olakšao. Tako, jedan tečaj je završio, sad ide drugi i trajeće 3 mjeseca sa dodacima koje smo već napravili. Dodatke smo o integrativnoj validaciji, kako se ponaša prema njima, već je to odrađeno i za Duru. I odrađeno je za dom ispod bolnice, za dom u Skristi. I treći smo imali predavanje kod nas, okupili smo skrbnike da oni znaju kako će. Jer najteže vam je prihvatiti tu bolest, pa onda najteže kad ste prihvatili što ću sad. Kako ću s njime, ne sluša me, ne pozna me, pita me ko sam, što sam. Sve, na to sve imaju odgovore. Ne postoji dementan čovjek koji će nešto napraviti da on zato nema razloga. Ali ako on vama ne može, a ne može objasniti, zašto viče, zašto je nešto bacio, vi morate kroz tu terapiju znati zašto. Njega nešto bolio, ne može reći. Ubolo ga nešto, ne može reći. On nastavno govori, ja idem doma. Zašto? On bježi od problema, ne bježi iz kuće. Idem doma, idem tamo gdje mi je bilo dobro, gdje sam bio zdrav. To je u njegovoj... Čovjek vidi svoju majku. Onda svi kažu, ma kako možeš ti vidi svoju majku kad si tebi 80 godina? On vidi tu majku, treba shvatiti. To je ta integrativna validacija. Treba mu reći, ja znam da vidiš tvoju majku i dobro je da si vidio i dobro da te došla vidjeti, tako dalje. On će se i dignuti, zagrlit će i poljubit će se i vratit će se. Ne smijete mu konfrontirati. Jer on u tome svijetu, on to vidi. Točno. On je pobjegao iz ovoga svijeta jer ga ne razumije, jer mu je teško. Vratio se na se kako mu je bilo dobro. Spomenuli ste i kućnu njegu. Kućna njega koja, eto, očito bi isto tako mogla
moglo bi se zaposliti ljude da na taj način dolaze i pomažu, jer čini mi se da vas je, kako pričate, jako malo koji ste u svemu tome, a veliki je teret na vama. Tako jako je. Veliki teret, i da imate jednu osobu jako je jako puno, ukoliko se stvarno davate i želite pomoći joj. Kako ne, što se tiče njege u kući, imate, mislim, tu treba biti stručna osoba. Mora biti osoba koja zna o toj bolesti. Ona se mora prema njemu ponašati, inače on neće dozvoliti ništa. Zamislite muškarca koga se treba skinuti do gole, treba ga poći kupati, on nema pojma ko je to. Znači, taj prilaz, zato je ta edukacija važna. Taj prilaz njemu da on stekne povjerenje u vas. I dan po kada stekne povjerenje u vas, onda će on pustiti da činite što god vi trebate napraviti. Kućna njega se koristi od patronažnih sestara, kojih ima dosta, ali nedovoljno. Njima su predodane još i male bebe koje izlaze iz bolnice. Tako što se dogodi, da on, ako ona očekujete njega da će ona doći u 7 sati, 8 sati, ona će doći u 11, jer je prije vas imala njih 5-6. I onda neko leži mokar, svi su oni inkontinentni, leži da. Mokar od 11 do 11, možete reći. Zato bi trebao taj centar, zato smo napravili tu edukaciju, zato treba još više tih njegovateljica, ali da vi ne dobijete bilo koju koja je jučer ili mjesec zadnjih dva dana gledala bebu, sad se je dobila nekoga koja je dementa, nema pojma što će s njime. Zato ove educirane, što će dobiti diplome, treba preustrojiti i staviti jedan centar da se može nazvati i reći meni treba jutro, treba mi popodne, treba mi najveći, da one znaju, ne morate govoriti, nemoj tako, nemoj ovako. Tako ona već zna o čemu se radi. Nam je preostalo još samo par minuta razgovora, jako brzo nam uvijek ovih 25 minuta proleti, ali samo bih se vratila eto još na kratko na prostor od kojeg nekako čini mi se sve ipak počinje. Naravno, ljudi su najvažniji, ali prostor u kojem ćete biti, ukoliko je stvarno, a pokušat ćemo i sa naše strane istražiti i doći do nekih odgovora vezanih uz prostor koji bi vama bio adekvatan i koji bi ljudima sa takvim problemima i sa takvom povijesti, bolesti odgovarao da se mogu i smjestiti, da mogu imati kvalitetnu skrb. Čini mi se da je upravo, ukoliko je točno, ovaj prostor koji je na kraju krajeva i blizu bolnice, itekako adekvatan, jer naravno da osim demencije u određenim godinama se javljaju i drugi problemi. Te je jako teško reagirati ukoliko niste negdje blizu. Ovo bi bilo, čini mi se, idealna kombinacija. Ovo bi bilo najidealnije, ukoliko već nije određeno što će koče. Ja stvarno s ovog mjesta, evo, koristim sve, molim i umoljavam sve one koji nešto mogu napraviti da nam pomognu, jer mi ne znamo gdje ćemo više. A osim toga, ljudi koji su doma, koji bolesnici i skrbnici, rekao sam prije toga, mi ćemo dobiti 2-3 bolesnika iz jedne kuće, onda je, mislim, na Ministarstvu zdravlja će biti još veći teret nego što je sada. Ako znamo gdje je bolesnik ujutro odlazi, koji je u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj fazi, ako tamo zaposlimo sestre koje to znaju, njegovateljice koje znaju, jednu radnu terapeutkinju, normalno zaključana su vrata, kao što je po ugledu na Zagreb. Zagreb je tvorio jedan cijeli kat, dom se zove Medveščak, koji na cijelom je katu su samo Alzheimerovi bolesnici. Oni tu spavaju, hodaju, šetaju, čak i mali vrt izmišljen tamo nekim falsim stabljima i što ja znam. Uživaju. Ja volim Alzheimerove bolesnike, ja volim biti među njima, zato što ih razumijem, ja se njih ne bojim. Ali ljudi koji su needucirani, oni koji imaju, koji pate od stigme, oni će nazvati, neće reći njima, neće reći prezime. Nama treba olakšati skrbnicima, da ih nema oko bolesnike, obiteljima, i čovjeka staviti tamo gdje će on biti dostojanstveno primjen, dostojanstveno će živjeti. Ali trebalo bi nam cijeli dan u stvari, jeli, dokle ljudi rade. Cijelodnevni boravak, tako je. Ja se nadam da ćemo uspjeti doći, ako ništa, kao prvi korak do odgovora što se planira i kako se planira s ovog mjesta, vam barem toliko možemo obećati i potruditi se naravno dovesti, odnosno nekako još malo više osvijestiti sve te naše gradske i županijske oci, svih oni koji su involvirani u probleme. Volimo reći i da smo bogati grad, volimo reći i da smo ljudi osjetljivi na potrebe drugih, a s naglaskom ipak velika je većina to starih ljudi, iako smo rekli da se to pomaknula granica, treba ljudima u određenim godinama života uistinu pružiti to dostojanstveno.
starenje, jedan lijep i pristojan život. Najzadnji bolesnik koji ima imala samo 42 godine. Upravo ono o čemu govorimo, da. Tako, mislim, ne trebamo se zavaravati, to čeka. To sutra može biti, mogu biti ja, može biti neko iz vaš kolega ko bio. Ali ako smo mi spremni, mi znamo što ćemo s njime. Gospođa Beba, hvala vam lijepa. Ja vam na kraju čestitam na nagradi, naravno, vjerujem da ćemo se uskoro i vidjeti i naravno da ćemo sa boljim vijestima možda se susreti u nekom drugom, u nekoj drugoj emisiji. Nadam se toplo. Hvala vam lijepa. Hvala vama.